Gledao sam te sinoć. Usno. Tužan. Mrt. Otvorani kobnoj. U idili cvijeća. Na visokom odru. Agonih svijeća. Gotov da ti predam život kao žrtvu. Nisam plako. Nisam. Zapanjen sam stao u dvorani kobno, punoj smrti krasne. Sumnjajući da su tamne oči jasne, odakle mi nekad bolji život sjao. Sve, baš sve je mrtvo. Oči, dah i ruke. Sve što očajanjem htjedoh da oživim u slijepoj stravi i u strasti muke. U dvorani kopnoj, mislima u sivim, samo kosa tvoja još je bila živa. Pa mi reče, miruj, u smrti se snima.